Djelatnici Policijske uprave Brodsko-posavske provode 24-satnu akciju kontrole prometa s posebnim naglaskom na kontrolu alkohola i droga. Jedno duže vremensko razdoblje zapravo nismo imali prometnih nesreća s teškim posljedicama, onim najtežim. U zadnjih nekoliko mjeseci imamo ih. Koliko su zapravo uz brzinu, alkohol i droge ti koji su najčešći okidači za takve prometne nesreće? Pa evo, prije svega par riječi o samoj akciji. Znači, ROATPOL je međunarodna nevladina organizacija, mreža prometne policije. Oni na godinu dana sačinjavaju jedan plan koji se svake godine dostavlja prema državama članicama. Republika Hrvatska je upravo članica jedne takve organizacije. Danas je 24-satni nadzor vozača pod utjecajem alkohola i droga, znači svi oni koji popiju koju čašicu više, a budu zaustavljeni od strane pripadnika policije, biti će za to zakonom propisano kažnjeni. Ono što ste rekli, da, imali smo jednu prometnu nesreću u Zagrebačkoj ulici gdje nam je smrtno stradao jedan vozač motocikla, to je mopeda. Bio je maloljetnik, imao je 17 godina, imali smo još dvije prometne nesreće. Jedna je bila tako na sjevernoj veznoj cesti, sjećamo se svi kada je vozač BMW-a i osobni automobil iz drugog smjera sudjelovali u toj prometnoj nesreći. Tu su dvije osobe poginule, imamo jednu prometnu nesreću u Donjim Andrijevcima gdje nam je smrtno stradao. Znači ukupno imamo u ovoj godini na području policijske uprave 3 prometne nesreće sa 4 smrtno stradale osobe. Što se tiče alkohola u prometnim nesrećama, moram reći da je u odnosu na prošlu godinu smanjenje za 16 prometnih nesreća. Znači imamo manje ako gledamo petomjesečno razdoblje, ali je zato povećan broj utvrđenih prekršaja od strane policijskih službenika u nadzoru prometa, pa možemo reći da je i to smanjenje broja prometnih nesreća pod utjecajem alkohola onih sudionika koji su bili u tim nesrećama možda i manje zbog samih akcija koje provodimo, a evo ovo je jedna upravo takvih akcija, znači jutros u 7 sati pa sve do sutra u 7 sati. Redovito radimo, znači pojačano, usmjereno na vozače pod utjecajem alkohola, a naravno da onda koristimo određene lokacije. Ovo je upravo jedna od lokacija gdje očekujemo da će se pojaviti takvi vozači i tu radimo danas pojačano. Unatoč brojnim apelima i upozorenjima policije i u krajnjoj liniji i statistikama policije koja govori da alkohol je jedan od okidača za počinjenje prometnih nesreća, vozači i dalje ne poštuju te prometne propise i pravila. Kako ih potaknuti osim represijom? Jedan od oblika kako ne sudjelovati u prometu, znači zašto sudjelovati u prometu uopće kao pod utjecajem alkohola kao vozač, je taj da preventivnim akcijama, znači ova akcija ne samo da ima jedan represivni učinak, ima jedan preventivni učinak gdje smo tražeći od građana da nam predlože određene lokacije na kojima oni žele da se radi upravo nadzor vozača pod utjecajem alkohola, je bio isto jedan oblik preventivnih aktivnosti koje policija provodi. I onda kad prikupimo određeni broj takvih lokacija, u ovom trenutku je to trajalo jedno 10 dana, građani su nam se javljali, mi smo sve njihove lokacije uzeli u obzir, razmotrili, prilagodili ih možda u nekim metrima gdje ćemo točno raditi. Jedna od ovih lokacija je možda upravo ta, da ne otkrivamo sada koje su sve građani prijavili, a alkohol kao alkohol. Alkohol bitno utječe na sposobnost pravovremeno reagiranja i upravljanja sa motornim vozilom. Postoje razne studije, nijedna od njih ne daje nikakve pozitivne rezultate u smislu da je vozač pod utjecajem alkohola bolji vozač. Znači, vrlo često zapravo vozači sami sebi pravdaju, popio sam jednu čašicu, nije to ništa, mogu ja kontrolirati, a zapravo i ta jedna zna smanjiti brzinu reakcije. Da, sve ovisi o konstituciji čovjeka, o njegovoj fizičkoj kondiciji, o njegovom umoru od toga dana, o njegovom jelovniku što je taj dan jeo, pa ljudi mnogo puta sebe dovedu u situaciju da kažu popio sam jednu čašicu, neće ona, ne razmišljaju upravo o ovim svim bitnim elementima o kojima sam sada rekao i može ta jedna mala čašica biti upravo toliko utjecajna na njegove sposobnosti da možda da toga nije bilo, on bi možda totalno drugačije reagirao, predvidio bi možda neke opasnosti, možda bi drugačije realno sagledao cijelu prometnu situaciju oko sebe i možda bi uspio izbjeći neku kobnu situaciju koja je upravo bila povezana sa tim alkoholom koji je on imao u krvi. U preventivnim akcijama, posebno koje provodite sa mladima, koristite i naočale koje simuliraju zapravo vožnju pod utjecajem alkohola. Koliko bi bilo važno ili zanimljivo zapravo da se one koriste i u edukaciju prilikom izobrazbe u autoškolama? Kad govorimo o suradnji između autoškola i policije, znači tu je jako dobra suradnja na području Policijske uprave Brodsko-posavske. Mi u Policijsku upravu imamo upravo 3 naočale, znači svaka po nekom obliku koncentracije, znači blaga, srednja i najveća koncentracija simulacije, kako vozač u stvari vidi stvarnost oko sebe kada ima takve
koncentracija alkohola u krvi, a one su upravo povezane sa izgledom tih naočala. Idemo u autoškole, pokazujemo djeci što to znači. Imali smo nedavno u gimnaziji Matije Mesića jednu akciju koja je provođena od strane ministarstva, gdje su se učenici sudjelovanjem u toj akciji trebali provlačiti kroz određeni poligon, kroz te naočale, jednostavne radnje, znači staviti na neki štap određenu kapu, uzeti određeni predmet sa poda, i kad su vidjeli koliko u stvari stvarnost se izmijeni kad se pod utjecajem alkohola kroz simulaciju tih naočala, bili su svi vidno iznenađeni i mnogi nisu ni vjerovali u stvari da toliko alkohol može promijeniti vizualnu sliku koju naš mozak dobije. Što govore vaše iskustva, ko su poslušniji vozači, mlađi ili stariji, žene ili muškarci kad je u pitanju vožnja pod utjecajem alkohola? Pa još uvijek muškarci kao vozači prednjače u tim prekršajima. Sada događa se naravno da ima i ženskoga spola u počiniteljima tih prekršaja, ali ajmo reći otprilike 1:4, znači na 4 alkoholizirana vozača, jedan je od toga žena, a ostali su svi muškarci. Nažalost, još uvijek muškarci prednjače u tom prekršaju. Mladi vozači ili stariji? Pa nekako, ako govorimo o velikim koncentracijama, znači u onima preko 1,5 koje su nama uvijek kao takve apsolutno zanimljive, stariji vozači vrlo često se pojavljuju češće nego mladi vozači. Imam osjećaj da mladi vozači nekako izbjegavaju možda čak i nas preko raznih aplikacija ili nešto, znači mi iz policije smo jako dobro svjesni da nas mnogi mladi znaju onak reći ćemo cinkati u nekom žargonu gdje smo, što smo, pa da li nas oni izbjegavaju, ali oni kad naprave prometnu nesreću, onda ta nesreća bude kobna i sa teškim posljedicama. Što savjetovati mladim i starima i muškim, ženskim, svim vozačima, evo kada je u pitanju poštivanje prometnih propisa i vožnje bez utjecaja alkohola, ali i ostalih prometnih propisa? Pa kad smo vozači u prometu ili sudionici u bilo kojem obliku, znači treba poštivati samo prometna pravila. Znači to je toliko jednostavno pravilo, znači nema svih pravila, ima samo jedno pravilo, treba poštivati prometna pravila. A kada ih poštujemo, onda smo pomogli prvo sebi, pomogli smo drugima, jer koliko god ljudi sami pazili na sebe, nikad ne mogu na neki način predvidjeti neću tuđu, ja ću reći glupost, iako je možda to teška riječ, ali sjesti za upravljač pod utjecajem alkohola je jako težak prometni prekršaj, bitno utječe na sigurnost cestovnog prometa i pozvao bih evo ovom prilikom, ima raznih oblika kako sigurno doći na određeno odredište, ali nikada ne treba sjesti pod utjecajem alkohola za upravljač, jer taj mali detalj nam može promijeniti u bitnom smislu cijeli život i život drugih ljudi, a to u stvari nije dobro. I evo, za kraj, pitanje vezano uz suradnju policije sa građanima i za ovu akciju, već ste rekli, pozvali ste građane da predlože lokacije za kontrolu. Koliko je zapravo ta suradnja važna i koliko rezultata donosi općenito u radu policije? Pa vrlo često se događa da na određenim lokacijama se počnu okupljati građani dok mi dobijemo takvu informaciju, možda prođe koji sat ili nešto, a ljudi koji žive u zonama takvih lokacija, recimo imamo jako puno lokacija na području grada gdje se mladi okupljaju, takozvano parkiralište kod ekonomske škole na Hebrangu, kod Vijuša, znači to su neke lokacije gdje mi kad ih obiđemo nema možda potencijalnih prekršitelja prometnih prekršaja, ali ako nas građani zovnu da se u tom trenutku tu i tu nešto događa, nas ima toliko koliko nas ima, ali tako ne možemo biti u svakom trenutku na svakom mjestu, ali mislim da sve lokacije na području grada imaju dovoljno stanovnika, dovoljno građana i dovoljno savjesti da nas oni pozovu i da mi baš tog trenutka kad trebamo biti negdje budemo na temelju njihovih dojava i na temelju njihove pomoći. Znači odgovornost je i na građanima, ne uvijek samo na akterima. Pa mi ćemo biti taj konačni represivni aparat koji će provjeriti da li su te sve dojave točne i ispravne, jer bilo bi najljepše kad bi svaki građan imao svog policajca, ali to trenutno nije moguće i onda u stvari u interesu sigurnosti, jer mi smo tu u stvari evo radi njih, radi građana, radi djece, radi svega onoga što čini život lijepim, mi smo tu da to probamo napraviti, da zbilja bude lijep, a bez pomoći građana možemo, ali će nam puno lakše biti usmjereniji ako nam građani u tom pogledu pomogu. Hvala lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama.